ući. Mogu skrenuti sa NBA teme na jednu košarkašku aktualnu temu koja se dogodila prije 15 minuta na koju će French reći da ga boli kurac. Šta je bilo? A Željko Obradović je dao otkaz kao trener Partizana. Aj reci. I don't care. Dao je otkaz. I boli mene kurac. Aj sad ti. Sad sam malo ostao zatečen, moram priznati. Dragi gledatelji, nastavljamo sa breaking vijestima još pola sata. Molim NFL ekipu da se strpi. Ne, pa ovo me je malo iznenađenje jer mislim zazivo se otkaz Obradovića, iako pričajući s ljudima nekako je uvijek zaključak bio, ali Partizan ne bi bio ovdje da nema Obradovića, odnosno igra Euroligu, punio toliko arenu i vjerujem da stvarno ne mogu naći veće trenersko ime po tom pitanju, ali je li njemu možda došlo sada do zasićenja u smislu ok, tu ne mogu više napraviti, previše ljudi se okreće protiv, meni je dosta, iako on mi je djelovao kao trener koji želi završiti svoju neku trenersku karijeru upravo ovdje. Ne vidim ga da bi sada mogao otići negdje dalje i on voditi, ne znam, neki ponovno Panathinaikos ili Efes, karikiram, a da jednostavno ne završi tamo gdje je i počeo i gdje se nekako već naziralo tako nešto. I uostalom, puno je toga ulagano, puno je toga stvarano, tako da me iznenađuje i njegov otkaz usred sezone. Bilo bi mi nekako, je li možda ovime htio on preuzeti dio odgovornosti, to mogu jedino uzeti kao razumljivo u smislu, jer ja nisam bio taj zagovaratelj, recimo. Ne znam. Ja pratim ne toliko puno kao neki, ali razgovarao sam s nekim ljudima koji imaju bliske odnose ili s novinarima u Beogradu ili znaju priču. Dobivao sam i oko nekih igrača informacije, neću sada sve iznositi, ali svakako da nazovite video na broj da neki igrači nisu možda bili toliko dobro pogođeni. Ok, on tu ima dio odgovornosti što se tiče selekcije i oko tog playmakera. Oni su zapravo od kad je Exum otišao, od kada nisu imali više taj profil igrača, ostali tu nekako tani. Sada je taj Carlik Jones, kada nije tu, odmah je to drugčiji Partizan, tu se vidi neka boljka, iako ono što mogu reći da je bilo problematično zadnjih nekoliko sezona od one tučnjave još, možemo reći, dosta su puno primali. Odnosno obrambeno nisu bila ekipa koja možda koji ti trebali. Da. Evo ti još jedno pitanje. Mozart Sport kaže da je prvi favorit Andrea Trinchieri. Povratak Andreje. Mislim, Andreja je tamo bio vrlo uspješan. Mislim da se neće njemu biti teško uklopiti, ali ovako gledajući, bio je tamo, je li on taj koji ih može odvesti korak dalje, jer to je vrlo, ja bih rekao da je Partizan u košarci za trenera nešto slično koji Hajduk u nogometu u smislu tih očekivanja, te specifične atmosfere, jako puno ljudi koji prate, ta cijela mašinerija oko samoga, ali Trinchieri, ne mislim da je loš trener, ali vidjeli smo ga nekim drugim ekipama gdje on isto ima određene možda limite za neki veći uspjeh. Možda griješim, ali Trinchieri koji je imao odličnih faza sa Žalgirisom, ali opet nije to bilo onda na kraju kao Šaras, recimo, koji je ipak napravio malo više, bez obzira što je on morao čekati taj trenutak da postane europski prvak. Tako da, razumljivo mi je zašto je Trinchieri, ali je li bolji izbor u ovom trenutku od Obradovića, to nisam siguran. Imaš li vremena, Karlo, da vid ostane nakon NFL-a i pa sam ovako priča? Solo podcast o europskoj košarci. Ne, samo Obradović. Ne, imat ćemo podcaste oko... Možemo najaviti da ćemo iza nove godine imati jedan novi projekt košarkaški koji neće biti vezan uz NBA. Evo, Emir i ja ćemo biti vjerojatno dio toga. Ako me do tad... Ako te ne nervira, ako te ne nanerviram do tada. Kako me pogleda, znaš, nisi to vidio. Htio sam reći nešto drugo, ali sam zastao. Da, ovako gleda me, znaš, kao budi ozbiljan.